Izvrsne vježbe za razvoj mobilnosti ramenog zgloba jesu vježbe sa štapom, gdje ćemo primiti štap u širini ramena i podižemo ga do visine ramena. Vježbu ćemo izvoditi negdje 10 puta u nekoliko serija. Još 5. Još 4. 3. 2. 1. Iz ovog položaja idemo u uzručenje. 10. 9. Pri tome pazeći na disanje. 8. 7. 6. 5. Trbuh je čvrst aktivan. 4. 3. 2. I tu smo. To sve možemo izvesti i sa pogrčenjem. Do pola. Pazimo na hvat. Još 5. 4. 3. 2. I zadnji. Ruke su u uzručenju. I povlačimo iza glave. Gluteus je aktivan. Još 4. Još 3. 2. I zadnji. Vratimo ruke u predručenje i imamo polukružno zaručenje. Stisni trbuh. Pazi da ne dolazi do rotacije u kuku. Ajmo još 4. 3. 2. I zadnji. I promijenimo smjer. 10. 9. Ako je potrebno, stati sa šakama u širi hvat. Odnosno primiti štap u širi hvat. Još 5. 4. 3. 2. I zadnji. I sad ide cijeli opseg pokreta. Pripaziti ako postoje bilo kakve restrikcije u zglobu ramena ili ako postoje bilo kakve ozljede koštanog zglobnog sustava kako ne bi izazvali bolna stanja. Trbuh čvrst aktivan. 2. 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ovo su bili samo jedni od primjera vježbi koje se mogu koristiti u razvoju mobilnosti zgloba ramena uz upotrebu rekvizita štapa. Ponovo mini gume, odnosno mini bands, izvrstan rekvizit za aktivaciju mišića ramenog pojasa, odnosno prednje, srednje i stražnje glave mišića ramena i izvrsna priprema za bilo kakav oblik treninga, pogotovo treninga sa vanjskim opterećenjem. Dlanovi su okrenuti prema plafonu, ruke su u predručenju sa pogrčenjem uz zglobu lakta i otvaramo. Pazeći da je opet kor čvrst aktivan, stražnica aktivna, kor stabilan i ne odvajati nadlaktice od tijela. Ovom vježbom aktiviramo prednju glavu deltoideusa. Još 3 ponavljanja, 2 i pulsiramo na 3. 3, 2, 1, 3, 2, 1, 3, 2. Jedan, još jednom, 3, 2, 1. Mijenjamo položaj šaka, dlanovi su paralelni i dlanovi okrenuti prema gore. I još, 2 i 3 i 4, 5, 6, 7,
8, 9 i 10. Također, opružamo ruke prema naprijed i vratimo nazad. Prema naprijed i vratimo nazad. Pri tome je guma napeta kako bi aktivirali što bolje prednju glavu mišića ramena. Još dva ponavljanja i ostanemo u predručenju. Samo otvorimo 10, 9, 8, stisnemo lopatice, 7, 6, pazimo na pravilno disanje, 5, 4, 3, 2, ide ista kombinacija. Dlanovi paralelno, dlanovi prema plafonu. Paralelno prema plafonu. Paralelno prema plafonu. Još samo 5 ponavljanja. Fino ćete osjetiti pravu aktivaciju. Još 3. Još 2. I zadnji. Ruke su u predručenju s pogrčenjem. Moramo paziti na pravilnu trajektoriju pokreta kako ne bi došlo do otvaranja laktova, zadržati podlaktice paralelnim kako bi aktivirali i dalje što bolje mišiće ramena. Tu smo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, isto i kod ove vježbe se možete poigravati sa tempom, pulsiranja na 3, pulsiranja na 7, ovisno o tome koja je razina vaše forme. Ruke su u uzručenju i otvaramo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i pulsiramo na 3. 3, 2, 1 i 3, 2, 1 i 3, 2, 1 i još jednom 3, 2, 1. Povlačimo iza glave i razlačimo gumu. Još nekoliko ponavljanja. Ovo je cijeli jedan set odličnih vježbi za aktivaciju mišića ramena. Isto pulsiranja, razlačenja gume, zdjelica je u neutralnoj poziciji, trbuh je čvrst aktivan. Na takav način smo zagrijali cijele mišiće ramena, odnosno mišićne regije i zapravo pripremili naše tijelo za napore koje mu slijede. Zdravo tijelo je tijelo koje ima mobilne zglobove jer kažu da ste onoliko stari koliko su vam mobilni zglobovi. I zato vježbajte i krećite se jer kvalitetan pokret liječi.